medija, dobar dan i pozdravljam vas u ime organizacijskog odbora turnira Hrvoje Ćustić. Prvi put na području Zagrebačke županije organiziran je međunarodni nogometni turnir sa ekipama u 18 godina i turnir je organiziran znači u čast i spomen imena Hrvoja Ćustića i onoga što se desilo na stanovima prije 15 godina. Predstavnik Županijskog saveza nogometnog kluba Zadra bio je i gospodin Sveko Ćustić, otac pokojnika Hrvoja i predsjednik, kažem, saveza sa direktorom i sa gospodinom Nevenom Šprecerom, koordinatorom za takmičenje u Hrvatskom nogometnom savezu. Očekivamo, znači, da će nam se turnir održati, znači, sa početkom u utorak u 17 sati, otvaranje turnira je utakmica između domaćina Hrvatskog nogometnog kluba Zadar i nogometnog kluba Hajduka. Prije same utakmice će biti napravljen jedan svečano otvaranje turnira i pozivam vas sve skupa ovdje zajedno da budete s nama u utorak nešto prije 17 sati. Mislim da definitivno moramo se zajedno napraviti da ovaj turnir bude tradicionalan. Ja sam siguran na to, savez će biti sigurno pokrovitelj ovog turnira. I hvala Darku na svemu, svim naporima, njegovim suradnicima koji su uložili ovdje ovaj trud oko organizacije samog turnira. Vidimo koje su eminentne ekipe ovdje na turniru. Hvala predsjednici Hrvatskog nogometnog kluba Zadar, naravno i gradonačelniku Dukiću s kojim imamo odlične odnose i da veliku podršku svemu ovome. I naravno, evo, ono što mogu kao predsjednik reći da ćemo uvijek ovo podržavati, naravno da ćemo se uvijek odazvati i rado doći ovdje i naravno svi zajedno moramo raditi da se ovakva stvar više nikada u povijesti nogometa ne desi. Tako da evo, to je naša obaveza ljudi koji radimo u klubovima, koji radimo u savezu, tako da evo, ja sam uvjeren da ćemo sve napraviti da tako i bude i evo, još jedno veliko hvala svima i svakako ćemo se evo, biti ovdje i doći na turnir. Sad na otvaranju doće i moj tehnički direktor koji je danas prošao ovdje na predstavu ekipe Pletikosa, tako da uistinu bit ćemo dio ovoga i dao ti apsolutnu podršku sve. Evo, hvala još jednom. U gradu Zadru se odvija niz sportskih događanja, ali evo, kako smo i rekli, kako svi znamo, ova kad je pogotovo emotivna komponenta uključena, to iziskuje jedan dodatni napor koji moramo napraviti da ovaj turnir, evo tako i svi sudionici ovdje kazuju, postane jedan tradicionalni turnir, naravno i sve u čast nogometa koji je, ne kažu zalud, da je to jedna najjednija sporedna stvar na svijetu. Zahvaljujem se još jedan put ovdje i Hrvatskom nogometnom savezu koji u niz ovih godina sa niz projekata pomaže grad Zadar, pomaže Zadarsku županiju, naravno i županijski naš nogometni savez i zajedno sa njima. I da nastojimo popravljati infrastrukturu u budućim vremenima i kao što znate, evo, vjerujem da ćemo i kroz ovu godinu riješiti možda polako pitanje imovine barutane, odnosno terena u kojem imamo idejni nacrt jednog kampa u kojem želimo također da se nogomet u ovom gradu razvija na dostojan način i vjerujem da ćemo do kraja godine i mi polako realizirati ono što je naša, hajde da kažemo, neka misija nakon ovog vrijednog kompleksa kojeg smo ovdje napravili, evo već ga razvijamo gotovo 20 godina i da nakon toga imamo i vrijednu sportsku infrastrukturu koja je dostojna nogometa u petom gradu u državi. Nadam se samo da će on iz godine u godinu, i to je naša dužnost i obaveza, da bude sve bolji, jači i veći. Ja smatram da smo i ovom prvom godinom podigli ljestvicu dosta visoko. Ono što smatram također je da je Hrvoje zaslužio ovo, zaslužio je puno više, jer je Hrvoje jedina ljudska žrtva neadekvatnih uvjeta na hrvatskim stadionima. I upravo ono što je gradonačelnik rekao, moja je želja da što prije baš njemu časti i da mu to dugujemo, da što prije krenemo u realizaciju stadiona i kampa u Zadru koje će nositi ime Hrvoja Ćustića.
Hrvoju toliko dugujemo i nadam se da ćemo što prije krenuti s tim.